Best for Soil, anaerobna dezinsekcija tla, prednosti i nedostaci. Daću vam informacije o prednostima, ali i nedostacima metode anaerobne dezinsekcije tla ili kratko zvano ASD. Ako ne znate što je ASD, pogledajte video zapis Best for Soil koji sadrži praktične informacije o ASD-u. Što je ASD? Izraz ASD znači anaerobna dezinsekcija tla. To je metoda koja stvara privremene ograničene anaerobne uvjete u gornjem sloju tla. Većina patogena i nematoda nisu u stanju preživjeti takve uvjete i zbog toga izumiru. ASD je primjena jedne tone svježeg biljnog materijala, trave ili zelene gnojidbe po hektaru po jednom centimetru dubine tla. Često se ugrađuje 40 tona po hektaru u dubinu tla od 40 centimetara. Tlo treba biti mokro ili vlažno. Površina je u ravnini sa vifom. Ovisno o ciljanim organizmima, proces bi trebao trajati najmanje 6 tjedana. ASD je vrlo učinkovit u suzbijanju mnogih vrsta nematoda. Primjerice, kore lezije nematoda i nematodne ciste krumpira, nematode korijenskih čvorova Meloidogyne chitwoodi, Phalax incognita, pa čak i nematode stabljika Ditylenchus dipsaki drastično opadaju. Gljivice Rhizoctonia solani AG3, Verticillium dalije i Sclerotinia sclerotiorum ne preživljavaju dobro izveden ASD. ASD se uspješno primjenjuje u uzgoju jagoda kontroliranjem Verticillium dalija i kod uzgoja šparage kontroliranjem Fusarium oxysporum FSP asparagi. S obzirom na to da su u tlo ugrađeni samo organski materijali voda, nakon procesa dezinsekcije u tlu neće ostati nepoželjne kemijske tvari. Tlo nije sterilizirano kao nakon parenja. Mnogi će korisni organizmi preživjeti ASD i oporavit će se već za nekoliko dana, a neki čak i par sati nakon uklanjanja VIF-a. Neke vrste ne pate od ASD-a. Primjeri su trodoridi, koji se nazivaju i slobodno živući nematodi, koji prenose tabako rattle virus. Rhizoctonia AG2, koja se nalazi u mrkvi i šećernoj repi, nije kontrolirana, a problemi s pitiumom mogu biti i gori nakon ASD-a. Prije upotrebe ASD-a morate znati koji su štetnici ili bolesti na polju i provjeriti je li ASD učinkovit. ASD nije učinkovit pri temperaturama tla ispod 15 Celzijevih stupnjeva. To znači u sjevernim krajevima ova metoda se mora primjenjivati tijekom ljetne sezone. Za primjenu ASD-a morate odabrati glavni usjev koji se bere rano, kao na primjer salata, grašak ili zimski ječam. Virtualno nepropusni film, VIF, se treba provjeriti na oštećenja. Rupe se trebaju popraviti što je brže moguće zbog povratka kisika u tlo, što sprječava učinkovitu kontrolu. VIF se može upotrijebiti samo jednom i ne može se reciklirati. To čini metodu skupom. Alternative poput sloja za raspršivanje ili drugih plastika koje se mogu reciklirati trenutno se istražuju. Za sad je ta metoda izvediva za usjeve visoke vrijednosti poput šparoga, jagoda ili za tretiranje prvih uvođenja na malim površinama. Također, korisni organizmi u tlu koji trebaju redovitu opskrbu kisikom, poput glista, neće preživjeti proces ASD-a.